Dobrodošli na 10. obljetnicu utrke XC Rešanci u organizaciji BK Aksa. Prije samog starta mali osvrt na moje predviđanje ishoda utrke. Ok, pauza 5 sekundi da pročitate pa idemo dalje. Adioj! S lijeve strane u žutom dresu iz BK Adrenalina Luka Grubišić, ispred mene u crvenom dresu boja BK Novigrada brani Gregor Sikošek, zatim njegov klubski kolega izvrsni Martin Legović, ljubičaste boje 4S Racing tima nose Anthony Bilić i na slici trenutno vodeći Ivan Peruško. Start ove utrke bio je zanimljiv jer smo startali sve kategorije miješano, među nama je bio jedan e-biker. Kod ovakvih masovnih startova prvi krug uvijek ide makljaža za zauzimanje dobre pozicije kako ne bi zapali u prometu. Što se mene tiče, osim toga nisam previše taktizirao, plan je bio izdržati sa ovim dečkima ispred sebe što duže, te kad puknem održavati svoj ritam do kraja. Tu se sada počela formirati jedna zanimljiva situacija, u pad navrata sam se našao na lošem mjestu u loše vrijeme, bio sam prisiljen malo usporiti da izbjegnem pad i tu odmah rupu popunjava još jedan član BK Novigrada, Relvis Glavić. Sada pred sobom imate čisti prikaz jedne formacije sa cestovnih utrka. Ulazimo u nešto uži dio staze, dionica od starta do ovdje poslužila je kao filter da se grupa razvuče kako ne bi nastao prevelik čep kada se dođe na suženje. No vratimo se taktici, Relix je ispred mene i po nekoj taktici da je ona postojala imao je savršenu situaciju da mene i Luku uspori u ovom prolazu, da nam napravi takozvani elastik i da svojim kolegama ispred njega osigura koju sekundu prednosti. Ali nije to napravio, ipak je ovo lokalna utrka, a Relvis je pošten igrač. No čak i da je to napravio, sve je to dio sporta i nema nikakve ljutnje. Ajmo Relvis! Za svaki slučaj tu sam ga ipak malo požurio. Oh.
Ajde, ajde. Malo se maknite sa golicima. Lijevo idem. Thank you.
Hvala. Može malo mjesta, molim desno. Ne, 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 drugo. Hvala. Malo mjesta lijevo. Ovaj zadnji krug sam se najviše gurao, Luka Grubišić koji je bio ispred mene, bio je bušio gumu negdje u trećem krugu. On je uspio to sanirat i nadoknađivo je cijelu trku. Zadnji krug smo se vozili na 10 sekundi razmaka, tako da sam išao full gas cijeli ovaj krug. Znao sam ako dođemo u sprint da nemam šanse, stoga sam morao izdržati tempo do kraja. Ekipa, može malo mjesta negdje. Hvala. Može mjesto, samo malo idem lijevo. Pa lijepo. Idem s desno, idem s desno, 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 idem desno, idem desno. Može desno, čak malo. Idem lijevo. Thank you.
27. Bravo, bravo. Dobro sišao. Trku sam. Evo i rezultata po kategorijama, slijedi i proglašenje pobjednika u cijelosti. Molim jedan aplauz. Bravo Stefani! Idemo dalje sa ženskom kategorijom. Hvala Stefani. Prvo mjesto u kategoriji U9 ženske. Nikol Nižić. Jedan pljesak. Drugo mjesto. U9 drugo mjesto Klaudija Davide. Malo smo te pre rano poslali dole. Bravo, cure! Idemo dalje sa U11 kategorijom. U kategoriji U11 prvo mjesto David Bernobić. Drugo mjesto Erik Hrčić. Hrčić. I treće mjesto Timon Bobolanović. Evo jedna slika za naše dečke iz U11 kategorije. A sada ćemo krenuti sa treće, drugo, prvo mjesto, kako treba. U kategoriji U13 treće mjesto Ivan Žgomba. Imaš doma je ša doma. Dođi po diplomu, čuješ ti. Drugo mjesto u kategoriji U13 Ivan Grabar. A prvo mjesto u kategoriji U13 osvojio je Noa Kuhar. I stvarno je bio brz. Morate slobodno jedan aplauz dečkima. Oni su vozili veliku stazu. Thank you.
Idemo na U13 žensku kategoriju. Drugo mjesto osvojila je Elena Lupieri. A prvo mjesto, Demi Stanić. I naše cure su vozile veliku stazu. Idemo na nešto starije dečke. Aleksej Kramar osvojio je treće mjesto u kategoriji U15. Drugo mjesto osvojio je Oto Prevc. A prvo mjesto u kategoriji U15 osvojio je Marko Turčić. Bravo, dečki. Imali smo i cure u U15 kategoriji, a bila je to jedna cura. Prvo mjesto, Dora Jacin. Bravo! Rekla kad je probala malu stazu, će samo tu se pelje. Bravo, Dora. Još jedan pljesak. Idemo sada na kadete. Za treće mjesto diplomu u kategoriji kadete osvojuje Nirmal Karl Hadžić. Drugo mjesto u kategoriji kadeti Lovro Marčelja. A prvo mjesto u kategoriji kadeti osvojio David Sandić. Bravo, dečki. Idemo sada na ove malo starije dečke, to je kategorija juniori. Drugo mjesto, Erik Stipić. A prvo mjesto osvojio je Ivan Peruško. Čekaj da se vuče. I taj naš Ivan koji pelje za talijanski klub je došao drugi sve ukupno. I tu se navadja peljati u Režanci. Idemo sada na seniore. Za osvojeno treće mjesto u kategoriji seniori diplomu dobiva Rok Jamšek. Bravo! Bravo, Janez! A drugo mjesto, Martin Legović. Šušu. Bravo, Martin!
A prvo mjesto i prvo mjesto sve ukupno pobjedu je donesao jedan iz Režanci. Če je iz Režanci ili ni? Ma je, je. I drugo Lito već za redom osvaja našu utrku, Anthony Bilić. Like the sponsore. Dobro, dosta, ajde. A imali smo i dvije senjorke. Drugo mjesto osvojila je Melita Doričić. A prvo mjesto osvojila je Gorana Težak. BK Buzet. Bravo, curke naše. E, sad imamo ovu moju kategoriju. Treće mjesto u kategoriji Master A, Luka Grubišić. Kaže jebena kategorija. U masterima A, drugo mjesto, Alen Jovanović Verbanac. Alen, ti si upropuštio gumu, a? To su te fore, propustio. A prvo mjesto u master A osvojio je Gregor Sikošek. Novigrad. U kategoriji 10 godina stariji je Master B, treće mjesto Igor Božić. Znači, drugi je... Drugo mjesto, Emil Petev. Šta si neka? Za Beka Žmenj. Neka. I na kraju, doktor Mario. Znači, za prvo mjesto nemamo diplomu, ili? A je, je. Master B, prvo mjesto, Mario Pustijanac. Bačo! Kao mi je sad kamera pola? Nema šanse, nema šanse, nek zapamtite. Koji foto session, dečki, ej, šta je ovo? Zato da znamo, spavaš li mjerno? Spavaš li mjerno, Petej? Čuješ? Kategoriju C i D, našu naj... Omiljeniju, najjaču. Najiskusniju kategoriju smo spojili, treće mjesto, Walter Kliva. Bravo, Vačo. Povratak. Drugo mjesto, El Campione, Relvis Glavić. A prvo mjesto osvojio je Aleksandar Lapajin.
ako smo točno prezime pročitali. Svi iz Novigrada, da? Dosta, ajde. A sada najzadnja kategorija, jedina, ne znam da li kipelja u XC-u e-bike. Imamo jednog e-bike vozača, Virginia treba biti drugi, ali nije došao. Igor Pernić, prvo mjesto u kategoriji e-bike. Pa lako probijamo led. Ili kako kažemo mi krug te zorice, ono znaš to penzionerski. I ova duga podjela koja uvijek traje, došla kraju. Mi vas pozivamo sve 10.7. u Bale, na Bale Vale Outdoor Festival, na naš poznat maraton. Krećemo u 9 ujutro, tako da bude malo hlada, barem na startu. Staze su iste kao i lani, prijave su otvorene. Molim vas da se predprijavite ako želite dobiti majicu, jer je malo komplicirano zbog izrade. I to je to, ča reći više. Hvala svima, hvala našoj turističkoj zajednici koja nas je pomogla u organizaciji. Hvala svim dečkima iz BK Akte. Hvala Živku, hvala Ana, hvala svima će nas tu prate u Režancima i vidimo se u Kintu. Pozdrav!